Kompletna radionica nam je dala neke nove uvide, bez obzira što smo recimo imali dovoljno informacija i negdje svi znamo šta je to što nas okruži i šta zapravo znači na dobar način cijeniti, odnosno procjenjivati sve one sadržaje koje nam dolaze iz medija, ali meni je bilo jako značajno jer je nam negdje pokazalo na koji način to da prenesemo onima koji imaju manje informacija nego što ih mi imamo. Koje su to zapravo neke alatke kojima mi možemo prenijeti informacije, odnosno edukovati naše ciljne grupe, koje u našem slučaju će to biti vjerojatno djeci i roditelji, na koji način njima da prenesemo sva ova znanja. Koje su to tehnike da na što bolji način zapravo ih uključimo u cijelu ovu temu. Tako da za mene vrlo značajna tema i vrlo značajna dva dana.